Sama Al-Nazli nije se uspjela oprostiti od svoje djece, Abdela i Lame. Razdvojili su se početkom rata. Sada je saznala da su ubijeni u izraelskom granatiranju. Rečeno mi je da su vjerovatno pokopani u dvorištu bolnice Kemal Advan, ali pitanje je jesu li još tamo ili su njihova tijela uzeli Izraelci. Još ne znam tačno gdje su moja djeca. Abdel i Lama su među 21.000 djece u Gazi koja su prijavljena kao nestala. Organizacija Save the Children kaže da je 17.000 djece ostalo bez pratnje ili odvojeno od svojih porodica. Ističu i da je još najmanje 4.000 djece zatrpano ispod ruševina nakon izraelskog bombardiranja. UN je ovo nazvao ratom protiv djece. Imamo saznanja i da su nepoznat broj djece zatvorile izraelske snage, da su prisilno premještana iz Gaze i da su pokapana u neobilježenim grobovima. Gotovo 19.000 maloljetnika je ostalo bez roditelja. Time je sudbina mnoge djece u potpunosti ili djelomično prepuštena potpunim strancima. Situacija na koju stručnjaci upozoravaju povećala je rizik od zlostavljanja, iskorištavanja i zanemarivanja. Kako rat odmiče, humanitarne agencije sve više upozoravaju na mentalne traume koje se javljaju među maloljetnicima. Izraelski napadi na stambena područja i skloništa učinili su gotovo nemogućim pronalaženje nestale djece i njihovo ponovno spajanje s roditeljima ili porodicama. UN kaže da gotovo sva djeca u Gazi trebaju podršku, ali bez okončanja rata malo će se ko uspjeti ponovno povezati sa svojom porodicom.